Pozdrav ekipa, nalazimo se u Varaždinu na najljepšem adventu u Hrvatskoj ove godine, ali nismo došli zbog njega tu, došli smo posjet javnoj vatrogasnoj postrojbi Varaždin. Ali šteta bi bilo ne vidjeti ovaj advent, pa ćemo vam ukratko pokazati kako je ovdje, da dođete i sami, a u nastavku pogledajte javnu vatrogasnu postrojbu Varaždin. Je zapovjednik javne vatrogasne postrojbe Varaždin, dobro sam rekao? Grada Varaždina, gospodin Ivica Labaš. Evo, hvala što ste nas pozvali, evo mi smo došli, odazvali, mada smo već bili ovdje prije nekih mjeseci i po dana snimali DVD Varaždin i muzej, sve je tu u istom dvorištu i tu ste vi, ali nismo snimali zato što vam nisu bila neka vozila tu. Nisu sada sva. Nema veze, ali ono glavno je tu sad. Glavno je tu. Zvijezda je tu. Koje vas zanima. Tako je. Možete nam nešto ukratko reći o vašoj postrojbi? Kad ste osnovani, koliko imate djelatnika i tako? Pa mogu ukratko, mogu i na široko, ali najosnovnije postrojba je osnovana 1959. godine. Sljedeće godine će biti 65 godišnjica našeg rada, djelovanja i postojanja. Osnovani smo u ono vrijeme iz DVD-a Varaždin, znači to je bilo prvo dobro vatrogasno društvo u Hrvatskoj, u čemu ste vi snimali taj prilog i to je opće poznato. Volimo se hvaliti da je Varaždin kolijevka hrvatskog vatrogastva i postrojba kao takve počela djelovati sa nekom stalnom stražom te godine 59. da bi 64. godine se potpuno odvojila i samostalno radila kao organizacija unutrašnje općine Varaždin. Sad početci su bili kao i svigdje teški, mukotrpni, međutim danas možete vidjeti tu oko nas okruženje, dobro smo prihvaćeni, tako da danas imamo zaposleno 62 djelatnika, od toga 58 operativaca, 52 radi u smjenskom radu, tu smo zamjenik i ja kao zapovjednici i 4 moja pomoćnika koje rade poslove sve koji su bitni da bi ovako postrojba mogla djelovati i raditi ono što se od njih zahtijeva. Radimo u smjenskom radu kao i sve postrojbe javne na području Republike Hrvatske i normalno bavimo se svojim poslom na području našeg grada, što je odgovornost i kao i svi ispomoć na području županije, države i šire ako treba. Dobro. A mi ćemo sada otići malo u vatrogasni dom, u vaše prostorije, pokazat ćete da vidimo što ima tamo. Pokazat će ovoga, ne sve, nešto je zakrčeno, nešto je u uređenju, vidite da je stara zgrada, mi čekamo već možda predugo, već je naša ideja preseljenja punoljetna, ali mogu se sad javno pohvaliti da smo ove godine dobili prvi puta neke konkretne novce za projektiranje, tako da ćemo u budućnosti vjerojatno razgovarati na nekom drugom dvorištu, na nekim drugim lokacijama, a ovo sve kad vidite ostaće u Muzeju hrvatskog vatrogastva i normalno da oni ne
želi ništa puno mijenjati, tako da niti mi puno ne mijenjamo, niti ne ga sad moderniziramo, jer je muzejska vrijednost upravo ta kakva je, raritetna, stara i bit će obnovljena kao takva neka cjelina za budućnost, ne znam, vatrogastva Hrvatske. Mi ćemo sada snimiti da se vidi stanje u kakvom vi sad radite prostorijama, a onda ćemo za to 2-3 godine, ako Bog da, doći onda da snimimo to novi taj prostor. Ja se toplo nadam. Ajde, idemo najprije onda snimiti ovo. Ajde. Evo, došli smo u općinski centar javne vatrogasne postrojbe grada Varaždina, koji je trenutno kao u sadašnjem stanju, međutim on će biti sa mjesec dana ide nova oprema, novi uređaji, sve uglavnom će se promijeniti, tako da će to biti malo modernije. Ovo je sada kako je, ali međutim služi svrsi, svi pozivi do 193 dolaze ovdje, znači tu se primaju, tu se distribuiraju, tu se dižu sve poslove područja županije i znači tu na kraju se završava. Tu počinje intervencija, tu intervencija završava. Dobro. Možemo dalje? Možemo. Ajmo. I idemo sada dalje? Ajmo tu dnevni boravak. Dečki tokom smjene, zapovjednik smjene. Zapovjednik smjene, možete nam se ukratko predstaviti samo? Marinko Labaš. Tu sam već 37 godina. To je najbitnije da sam već tako dugo tu i da se polako spremam. Je sve pod nadzorom, sve pod kontrolom? Odlično. Idemo dalje da vidimo. Znači to je vaš dnevni boravak, tu boravak. Evo, tu se održavaju nastave, edukacije i normalno dnevni rad i boravak, smjene. Dečki pripremaju doručak i ručak kao i svim postrojbama. Tu su neki pehari s natjecanja. Ponosni smo da imamo iza sebe 5 vatrogasnih olimpijada, da smo tu dosta dobri. To se vidi iz ovih brojnih pehara koje imate tu. A tu su i stari, negdje su i novi, sve posuti malo držimo. Ovo su sad povijesne fotografije, kak je postrojba osnovana od 59. pa svaki 10 godina napravimo jednu snimku. Pa da kada se dolazi na 4 snimke, onda ideš u mirovinu. Evo. Nakon 4 puta što te objese na zid, onda objesiš kacigu o klimu. Tak je, evo. To malo povijesno gledamo. Vrlo lijepo ovo napravljeno. Evo primjer, jedan kako se fino to može riješiti. Odlično. Tu vidimo na zidu brojevi vozila koja se... Pa to su broje vozila koje se tako izlaze van. Međutim, nije nas toliko mnogo da mi možemo i bez toga već izlazimo. Mi uvijek prva kola idu, pa onda prateće, pa onda nije to Sveto pismo. To možda vrijedi za neke postrojbe većeg obima i sa više ljudi. Ovo kod nas je pro forme zamišljeno, ali trenutno se i ne koristi, iskreno rečeno. Dobro. Možemo onda dalje? Možemo dalje. Pa dobro, tu su sad malo i hodni, tu su pavone, tu nećemo dirati, sanitarne čvore. To je intima, dečki, tu su spusnice kao u pravim postrojbama. Znači koristite spusnice? Da, koriste se spusnice, znači tu se makne, koristimo spusnice, evo ga, tu se dečki spuštaju najkraćim putem i kasnije ćemo mi otići dole da vidimo kod dečki šta oni rade, a sada idemo na etažu više. Kat više. Tu ćemo zatvoriti, da ne bude, nismo znali. Evo ga. I sad se nalazimo na drugom katu, ulazimo u drugi kat. Tu je kat ovo gdje nam je najbitnija stvar, znači to je računovodstvo gdje se vrši obračun plaća, da bi dečki bili zadovoljni i da mogu raditi u miru svoj posao. Evo, tu su trenutno cure koje rade u računovodstvu. Dobar dan, poštovanje. Evo, samo ćemo vam maknuti, neću vas puno ometati. Šefica računovodstva. Tu je naša administratorica. Trenutno je negdje na drugom poslu. Evo, tu je, kao i svaki zamjenik, mora biti zakrčen, tako da vidi se da ima dosta posla. Evo. Znači u papirima? U papirima.
To je gospodin Božidar. Božidar Horvat, evo ga tu, taman, evo ispunjava na ploči. Nećete uteć. Evo, poštovanje, da se pozdravimo. To je gospodin Božidar Horvat. Upravo što radite? Evo, na ovoj ploči sami sebi bilježimo ko nam je odsutan od ljudi koji na godišnjem bolovanju, tako dalje, da u svakom trenutku možemo vidjeti s koliko ljudi raspolažemo. To je da. Ništa. Nastavite dalje sa svojim poslom, mi idemo dalje. Idemo tu ravno. Može. A tu su ovi moji pomoćnici i voditelji. Vidimo. Dobar dan, dobar dan. Evo, dobar dan, poštovanje. Ovdje ćemo da vidimo, tu su voditelji operativnog centra. Gospodin Vlado. Imenjače. Dobar dan. Poštovanje. I ovdje je, nisam uspio pročitati tamo na ulazom. Voditelj sportske pripreme Ilija. Znači vi imate i voditelja za sportske pripreme. Magistar kineziologije, bavi se sposobnostima naših vatrogasaca da mogu se ono kad treba odraditi. Imaju 2 put provjeru godišnje i svaki dan imaju nadzor. I bilježi se rezultati. I vidim, već me odmirava koliko bi ja morao imati kod njega sati treninga. I tu je moj pomoćnik za operativu Mario, koji će vas dolje u garaži. S njim ćemo se kasnije malo dole vidjeti. Oni su to je ekipa koja brine o tome kaj ćemo svaki dan malo stisnuti one koji to trebaju biti stisnuti. Odlično, ništa, ja vas pozdravim, nećemo vas ometati, nastavite sa svojim radom. Pozdrav! I evo nalazimo se sad u kancelariji zapovjednika postrojbe. Pa kancelarija uvijek je tu bila, zapovjednik postrojbe uvijek imao tu centralnu kancelariju, s time da ima pogled na cijelo dvorište, tu idealno vam se vidi znači mjesto i sve ono kad trebate vidjeti tko dolazi, ko izlazi, vide se kad vatrogasci vježbaju, kad rade taktičke zadatke. Idealno mjesto da možete neke stvari uočiti, možda i napomenuti, možda i ispraviti, a možda i pohvaliti kako je to sve ok. Jednostavno mogu reći da je to to. Ovdje je malo mjesto za sastanke. Za jutarnje sastanke sa zapovjednicima, da se malo vidimo. Imamo tamo prije još jednu malo veću prostoriju sa više ljudi, međutim ona je zakrčena jer imamo sad predbožićni blagdane pa smo malo neku opremu tamo stavili za prezentaciju i za poklone. I ovdje je vaša zastava iznešena u vitrinu. Da li je ovom zastavom samo tu stoji kao ta ili inače ide ona van? Da, ide van. Znači ona ide van kad imamo neka događanja, kad imamo neke smotre povodom dana vatrogastva, naročito kada prezentiramo vatrogastvo grada gradonačelniku ili županu. Kada se postrojimo sa opremom tehnikom, onda izvjesimo tu zastavu, ona ima lice i naličje, s druge strane je Sveti Florijan, ona je tu tako zaštićena da se ne praši. U ono vrijeme je bio gradonačelnik dr. Ivan Čehok, on je kum zastavi, to je prva zastava koja je uopće napravljena za postrojbu i vjerojatno će biti dok god bude postrojbe, nema potrebe nešto mijenjati. I evo nas, gospodine Labaše, došli smo do kraja ovog dijela gdje ste nam predstavili ukratko i opširno, možemo pomotno reći nešto o vašoj postrojbi. Nadamo se da se sljedeći put vidimo u novim prostorijama i da ćemo tad snimiti da vidimo kako to izgleda, a ako imate za sad reći nešto za kraj. Pa ima, evo, ja ću za kraj završiti. Vjerovatno ćemo se vidjeti možda u nekom drugom obliku, evo, vidite, da li ovaj stolac tu kupljen je prije 23 godine, kad sam sjela na njega još uvijek je funkcionalan, još uvijek sjedim na njemu, ali to će trajati još neki godinu i pol, ja ću se zahvaliti, ja ću maknuti, imam uvjete za mirovinu, tako da se nadam da će moj nasljednik imati priliku pokazati vam nove prostore, novu zgradu i novo vatrogastvo grada Varaždina. Ja ću se zahvaliti svima, a vi naročito vama što ste prihvatili da to prikažete široj javnosti i nadam se da će polučiti dobre rezultate po svim pitanjima. Evo, hvala vam lijepa na svemu. Evo, mi vam još jedanputa zahvaljujemo na vašem služenju u vatrogastvu sve ove godine, ali vidit ćemo se mi sigurno i u tom novom vatrogasnom domu, ja ne vjerujem da vi nećete doći isto
kad budemo snimati. Biću, ja sam predugo, ja sam cijeli život, ja sam došao na dvorište sa 20 godina, utići ću 60 i neminovno da ću se opet vraćati. Da ću uvijek u prolazu, tu sam nedaleko doma, da ću biti sve prisutan i dalje, ali vjerujem ne u ovome momentu i na taj način, ali tu sam. Hvala lijepa svima. Hvala vam još jednom, vidimo se kasnije. Pozdrav. Bok. I evo s nama je Mario Rogina, pomoćnik zapovjednika javne vatrogasne postrojbe Varaždin za operativu. Nalazimo se točno ispod one spusnice gdje smo bili malo prije gore i tu se znači ekipa spušta ovdje dole, točno na ovom dijelu i tu ćemo mi započeti sa operativom. Znači odavde, ovo je crveno područje, ajmo reći, vatrogasnog doma, gdje započinje akcija. Tu, normalno, kad se dođe s akcije, tu osvježenje... Da, malo topli na pici, neko osvježenje. Ali mi idemo, znači, kreće se od spusnice, spuštate se tu i onda... Naravno, znači idemo do dijela gdje se nalazi zaštitna oprema od trenutno djelatne smjene koja je u službi. I znači, počevši tamo od zapovjednika, pa prema voditeljima odjeljenja, grupa, pa skroz do vozača. Znači, tu je samo ona oprema koju koriste vatrogasci koji su trenutno u službi. U ovoj garaži još imamo, evo u ovom dijelu, znači imamo prostor za radio uređaje. U ovom dijelu su samo tetra uređaji sa punjačima i punjači za neke baterije. U ovom dijelu imamo znači stalažu za cijevi koje su svježe, spremne znači za popunjavanje vozila nakon intervencije. Nakon one koje su prljave se naravno peru i vraćaju toranj i stalaža sa opremom za spašavanje iz dubina i visina. Vozila sad nisu u garaži, vozila su vani. To ćemo sve pogledati kasnije, a mi idemo sad dalje u... idemo do garaže u kojoj se u stvari nalazi znači navalno vozilo, cisterna, 5 vozila tu unutra i naravno stalaža sa opremom koja nam treba za spašavanje s vode. Tu imamo opremu za spašavanje iz brzih voda, imamo za opremu za spašavanje s leda, imamo nosila neka speleo, pa imamo obična nosila za spašavanje s visina. I u tim torbama su razni ti šatori za dekontaminaciju, jer baš nemamo previše prostora, pa onda mora tu biti to složeno. To jednak nije oprema koja u stvari treba ići u onom nekakvom prvom naletu. Onaj dio poslije dekontaminacije, to se sve može dovesti sa nekim vozilima koja su u postrojbi, a doveze se naknadno na intervenciju. Primijetio sam, prekinut ću te Mario, tamo na onim vratima imate jedno odubljenje, pretpostavljam da vam nije auto ljestva stala u garažu. Imamo ljestvu 53 metra koja ima košaru koja se obično u transportnom položaju na ljestvenicima, međutim teška, treba biti 4 osobe, 4 vatrogasca da ju stave gore na ljestvenike, pa smo odlučili da malo produbimo ova vrata prema van. Izvana još ljepše izgleda, kao da imamo unutra pancera nekakvoga. Zanimljiva situacija. Ovo je kratka je garaža. Interesantno, nisam imao prilika od nigdje vidjeti, a vjerovatno ni naši gledatelji, ali baš odlično rješenje. Vatrogasci su, mislim, najjači improvizatori na svijetu, tako da nema onoga kad ne bomo smislili. Pravo. A mi onda idemo sad dalje u druge prostorije. Idemo u druge prostorije, da vidite u stvari gdje je smještena oprema ostalih vatrogasaca koji su u postrojbi, osobna zaštitna oprema. I tu je u stvari osobna zaštitna oprema, znači ostatka vatrogasne postrojbe, operativnih vatrogasaca koji trenutno nisu u službi. Znači podijeljeni su po brojevima, svaki ima svoju kompletno zaštitno odijelo i opremu koju treba imati. Skoro 60 vatrogasaca. Tak je, da. Operativaca. Je. Tu još imamo znači, stalaže sa nekakvom opremom koja nam je na skladištu, agregat 35 kW koji nam tu i tam zatreba za neke situacije, nešto rezervnog pjenila, ljestve, kukače vidite sami, razne opreme koja
je na inventuri, a koja se jako rijetko ili skoro nikad ne koristi. Hrpa potopnih pumpi koje su nam evo prijašnjih godina stvarno puno trebale, srećom pa se situacija popravila pa nemamo toliko ispumpavanja u tim zadnjim godinama. Ali velim, sva ona oprema koja bi morala biti na stanju u vatrogasnoj postrojbi po minimumu opremljenosti je praktički u postrojbi, dio je pospremljeno skladište, a dio je u vozilima. Dobro, ovo je dosta veliko. Garaža i ujedno i skladište. Tu su razne podature u slučaju potresa ili nečega, urušavanja objekta, imate i ove... Velim, imamo svakvih, nikad toga dosta. Treba se rijetko, ali ga trebate imati na skladištu radi toga jer kad trebaš onda je teško to naći negdje drugdje. Najbolje da stoji kod nas i da jednostavno u datom momentu to možemo i pokoristiti. Dobro, Mario, onda možemo vidjeti još gdje vatrogasci još borave. Pogledati, pa imamo praonu svoju, znači perilica sušilica i servis za maske. Počelo je sunce, izašlo, bit će lijep dan. Neka je, konačno. I sad smo u garderobi osobno, znači svaki vatrogasac ima svoje ormarić u koje može staviti svoje civilne stvari, civilnu odjeću i nekakvu opremu koju u stvari ne koristi svakodnevno u službi, pa ju može se odložiti u taj nekakvi ormarić i jednostavno tu unutra ostavljaju svoje privatne stvari koje su im civilne, da ne mora da ne nose to u garažu, da ne smeta. Trenutno smo mi ga zovemo vešeraj, ujedno nam koristi i za osnovne preglede maski, znači za dezinfekciju maski nakon intervencija. U svakoj smjeni je dvojica vatrogasaca osposobljena za čišćenje maski i dezinfekciju, tako da ih nakon svake intervencije, tu morate gore vidjeti, u stvari maska se vakumira i nakon intervencije se mijenja sa onom korištena opet se čisti i vraća u vakumiranu takvu vrećicu. Imamo perilicu i sušilicu. To su industrijske prave. To su prave industrijske mašine, bi rekli. I u stvari ne peremo često, ali po potrebi ukoliko je potrebno zbog krvi ili nekog većeg zaprljanja, onda se napravi nekakvo pranje. Imamo tu ultrazvučni čistač maski, isto tak, kojeg koristimo ako je baš neke potrebno, da moramo oprati maske. Sušilicu za maske i ormari imamo za sušenje vatrogasne opreme, ponekad i cijevi, ovisno kako je to potrebno. To bi bilo to o vešeraju. Dobro, idemo dalje. Idemo. I sad se nalazimo u stvari u jednom dijelu servisne radione koja je nekad bila, do nedavno smo imali servis vatrogasnih aparata, međutim danas služi za svakakve sitne popravke, znači da možemo odložiti boce i neke takve stvari da je na čistom i toplom i da dečki mogu odraditi nekakvi osnovni pregled, servis, ako se za to ukaže potrebno, naravno, sve ono kaj treba. Imamo ostalo od starog servisa, međutim za sebe još uvijek za svoje potrebe vršimo servis aparata, međutim više nismo otvoreni u stvari za van. Tako. Sada smo u kompresorskoj stanici, u stvari tu je agregat za struju u slučaju nestanka struje, tako da cijela naša zgrada u stvari u slučaju nestanka električne energije ima rezervno napajanje i agregat za punjenje boca zrakom, tako da u stvari tu vršimo prepumpavanje i dopunjavanje boca. Znači i ronilačke i... Tako, ronilačke boce i boce za zrak za vatrogasne intervencije. I Mario, sad se nalazimo u teretani, znači tu službujuća smjena svaki dan ima praktički 2 sata tjelovježbe, mijenjaju se po 4, imamo djelatnika za tjelesnu pripremu kojih u stvari navodi kroz nekakve vježbe, kontinuirano nekako monitoring i praćenje i napredak kroz sve to skupa njihov tjelesnu pripremu. Imamo dosta sprava, dosta je teretana opremljena, naš voditelj se o tome dosta brine. Pozdrav ekipa. Eto, da. Imaju ko balerine, imamo gledala na svim zidovima. Sve kaj hoćete.
dobre sprave. Ova čak i mislim da bi ja mogu trčati bez problema da se... Može. Ako mogu ja, moraš ti. Dobro. Imate, dobre, ovo su baš jake sprave. U stvari u teretani se pripremaju svakodnevno za godišnju provjeru tjelesne pripreme. Znači svake godine imamo tjelesnu provjeru i kroz godinu se pripremaju za to da bi u datom momentu bili spremni za intervenciju. U svakom slučaju prvenstveno nakon toga imamo svake godine jedanput imamo tjelesnu provjeru prilikom čega se moraju zadovoljiti određene norme koje su propisane. Dobro. I nalazimo se ovdje u jednom interesantnom i lijepom uređenom prostoru u dvorištu, znači ovdje kad je lijepo vrijeme, dečki nakon vježbe i intervencije mogu se malo i ovdje opustiti. Pa da, u stvari hladovina imamo, svaka postrojba ima takvo neko mjesto za čilanje, bi rekli, za odmaranje, da si mogu nešto ispeći, skuhati ako treba, opet su na zraku, u hladu, po ljetu, imamo ventilatore čak, tako da u svakom slučaju jedno mjesto za odmor smjene, pa čak ponekad i 2-3 kad se nađu, pa onda napravimo nekakvu zakusku, ako je to potrebno, imamo prostor za vani, pa je natkrit. Odlično. I evo Mario, nalazimo se ispred vašeg voznog parka koji izgleda impresivno. Da, impozantno. I impozantno. Stvarno imate odličan vozni park. 16 vozila imamo u voznom parku, s tim da imamo 6 vozila sa sredstvom za gašenje na kotačima, bi rekli. Znači 22.000 litara vode, 1000 litara pjenila, 500 kg praha, 90 kg ugljičnog dioksida, 2 navalna vozila, 1 cisterna, 2 autoljestve, ove 53 metarske sad nema jer na servisu. Imamo autocisternu, šumara, akcidentno vozilo, kombinirano vozilo koje u stvari nas služi trenutno za osiguranje prilikom polijetanja i slijetanja zrakoplova, malo tehničko vozilo i ostala vozila imamo nekakva uz zapovjedno za transport vatrogasaca i opreme koju treba dopeljati na intervenciju. Imamo naravno i 2 čamca koji nam u stvari služe, znate da imamo akumulacijsko jezero, Veliko Drava je tu, pa znači ponekad se zna dogoditi da trebamo spasiti ljude koji zaostanu na nekim otočićima prilikom piknika ili nažalost ponekad moramo i vaditi utopljenike pa nam koriste u tu svrhu. Imamo i 13 osposobljenih ronioca od 1 zvjezdice pa skoro do instruktora i mislim da su 2 vatrogasca koji imaju položeno za tehničke ronioce, tako da mogu izvoditi nekakve radove na dubini u stvari. Osim što pokrivate vaše područje, vi isto tako idete i na dislokacije. Na dislokacije idemo, da. Ove godine smo, u stvari posljednje 3 godine smo na otoku Lastovu sa 6 vatrogasaca i 3 vozila. I to je jedan od razloga što kad smo zadnji put bili ovdje u vašem dvorištu nismo snimali jer nije pola vozila. Pa da, do sredine rujne u stvari trajala redovna dislokacija na otoku Lastovu, pa niti nije bilo niti šumskog vozila, niti starog navalnog, nije niti bilo pick-upa našega, tako da... I ljestva je bila na redovnom servisu. Ljestva je bila na redovnom servisu, da. A mi ćemo nešto u toj ljestvi reći posebno u jednoj od naših sljedećih emisija, pošto ona zaslužuje da je posebno snimimo. A ova ostala vozila će nam sad prezentirati netko od vaših strojara, vozači, odnosno vozači. Da. Mario, hvala vam puno na ovoj prezentaciji što ste nas proveli kroz operativni dio, kroz crvenu zonu vašeg vatrogasnog doma. Hvala puno. Molim. I evo s nama je djelatnik javne vatrogasne postrojbe u Varaždinu. Možete se predstaviti? Može, ja sam Davor Presečki, vozač javne postrojbe Varaždinu. I vi ćete nam ukratko o svakom vozilu nešto reći. Imate prekrasan vozni park i nalazimo se ovdje ispred bisera vašeg voznog parka, barem meni, vjerovatno i vama. Naravno. Pa možete nam nešto ukratko samo reći o njemu, kratko zato što ćemo o njemu posebno jednu reportažu raditi, opširno sve. U redu. Evo, nalazimo se ispred ljestvi. Ova ljestva 19. godište, 2019. stigla, nova ljestva, 32 metara. Imamo još jednu ljestvu iz 2005. godine Mercedesa,
koja je momentalno 53 metara, koja je momentalno na redovitom servisu. O ovoj ljestvi sad nećemo više detalje, pošto ćete nam o njoj detaljno sve u jednoj od sljedećih emisija obrazložiti. I sa auto ljestva prelazimo na ovo navalno vatrogasno vozilo. Možete reći nešto o njemu? Tako je, ovo je vozilo iz programa vlade, kao što vidite, još ima ZG tablice, 2019. godište je. Ima 2700 litara vode, 380 litara pjenela, ima tandem kabinu i ostalo. Naprijed ima električno vitlo i opremljeno je. Opremljeno i za tehničke i za... Tako je, opremljeno je sa svim alatima koji trebaju biti za izvlačenje unesrećenih iz prometnih nesreća. Dobro. I ovdje je sad vaše drugo navalno vatrogasno vozilo, možete nešto reći o njemu? Ovo je prijašnje vatrogasno vozilo koje smo koristili prije nego stigao novo, 2005. godište, 2500 litara vode i ima dva spremnika sa pijenom po 200 litara vode. Isto je opremljeno hidrouličkim alatom za spašavanje unesrećenih u saobraćaju. I on čak ima i kavs, je li tako? Kavs, naravno, ima i kavs kojega možemo prezentirati i pokazati poslije. I sad se nalazimo, tu je cisterna, autocisterna, nova. Tako je, došla isto iz programa vlade 21. godište sa 6500 litara vode. Prateće vozilo koje nam zadovoljava sve potrebe. Vidimo oni... Volvo sva 4 pogona, ukopčani je i prednji i zadnji pogon, ne treba se ukopčavati. Jeste zadovoljni s ovim vozilom? U redu je, da. Odlično. I ovdje se nalazimo ispred ovog prekrasnog vozila, a Ovo je šumsko vozilo, 2021. godine je stiglo. Ali mi dalje nećemo ništa o njemu, pošto ćemo o njemu snimiti jednu posebnu reportažu, pa ćemo ga preskočiti, a vi, dragi gledatelji, u jednom od naših sljedećih epizoda pratite nas pa ćete vidjeti detaljnu reportažu o ovom vozilu, a mi idemo dalje na sljedeća vozila. I evo nas kod ovoga vozila, možete nešto o njemu? Može, ovo je kombinirano vozilo sa 4000 litara vode, 400 litara pjene, 500 kg praha i 90 kg CO2. Znači on ima 4 sredstva za gašenje. Tako, 4 sredstva za gašenje. Nije ni on baš da je star? Ne, on je 2008. godište. U dobrom je stanju. Znači ipak ima godina, ali je dobro održavan. Da, naravno. Dobro. A sad smo kod ovog prekrasnog vozila, možete nam reći nešto o ovome? Može, ovo je akcidentno vozilo, nema sredstva za gašenje, služi nam za izlaz na intervencije kod prevrnuća cisterni za neke pretakanje nekih agresivnih tekućina koje nisu totalno tako zapaljenje. Detalji o ovom vozilu možete pogledati u našem videu koje smo snimali, upravo ovako identično vozilo od javne vatrogasne postrojbe Đurđevac, pa pogledajte više u toj reportaži. A mi dolazimo do ovoga vozila, to je, ajmo reći, malo tehničko vozilo. Malo tehničko vozilo, 2004. godište, opremljeno je alatima za izvlačenje unesrećenih, škare razupirači, cilindri. Znači vozilo za izlazak na tehničke intervencije u cestovnom prometu, ali vi isto tako idete u ispomoć i na autocestu? Tako je, s tim vozilom i s navalnim vozilom dajemo ispomoć na jednom dijelu autoceste Goričan-Zagreb. Bili ste isto i na onoj nedavno teškoj prometnoj nezgodi sa onim autobusom. Tako je. Tada ste isto... Izvlačili smo putnike iz tog autobusa van. I odmah pored ovoga tehničkog vozila nalaze se još 3 vozila iste namjene. Tako je. To su vozila za prijevoz osoba i opreme i možete nam nešto, ovo su relativno nova vozila. Da, ovo je 13-ica vam je kombi vozilo, 2018. godište, prevozimo se većinom na dislokaciju i potrebe ako treba negdje dovesti ljude. Ovo je isto jedno terensko vozilo s kojim smo isto na dislokaciji, isto je novije godište, 21. godište,
koristimo ga većinom, pošto smo na Lastovu, koristimo ga na Lastovo, ima vitlo da možemo, baš smo imali neke intervencije gdje smo spašavali jedne ljude, izvlačili van. Dobro, i još jedno manje. Još jedno manje. I kedi vozilo za prijevoz putnika i za loko potrebe. Dobro, a nešto prekinuo sam vas vezano uz pick-upa, jel imate neku nadogradnju da se stavljate? Da, vam je nadogradnja gdje koristimo pumpe, cijevi gdje transportiramo dok smo na dislokaciji, tako da imamo kompletnu opremu svu u njemu. Dobro. I tu je od vozila još... Ovo je zapovjedno vozilo kojega koristi zapovjednik. I osim vozila tu vi isto imate intervencija dosta na vodama, dosta imate vodenih površina i tu se nalaze dva čamca. Tu se nalaze dva čamca koje su namijenjena za spašavanje i pružanje pomoć na rijekama i imamo dosta malih jezera, privatnih jezera, tako da možemo vršiti intervencije i na njima. Na poplavama imate li dosta poplava na vašem području? Zadnjih godina imamo dosta poplava. Koristimo ih na raznim vježbama, na prijevozu ljudi koji zadesi poplava. I evo, kolega Davore, zahvaljujemo se na ovim iscrpnim informacijama. Imali ste dosta posla, trebalo ovo sve zapamtiti, koje godina je šta i koje je vozilo. Prekrasan imate vozni park. Hvala vam još jednom. Želimo vam da imate što manje intervencija, a što više vješti i održavajte, odlično ova voda što se sad održavate, to sve izgleda sve kao nova voda. Hvala.